pozicija, traži se sada igranje rukom i kazneni udarac. Kazneni udarac za Hajduk u 16. minuti. Pokazao je sudac Lovrić na bijelu točku, protestiraju domaći igrači. Sigurno da ćemo još u nekoliko navrata vidjeti tu situaciju. Ben Raul za Mlakara, Mlakar u sredinu i vidimo tu kako je lopta pogodila Bralića. Evo prilike s bijele točke za Hajduk da dođe do ranoga vodstva u 17. minuti. Žuti karton zbog protestiranja dobio je vratar Gorice Ivan Banić. A Marko Livaja spreman je već izvesti kazneni udarac, ali odlazi sada sudac Lovrić. Provjeriti ovu situaciju. Zamrznuta snimka u trenutku kada je Mlakar uputio loptu u sredinu prema Ben Rau. Nadamo se samo da ćemo vrlo brzo dobiti pravorijek, da ova pauza neće biti dugog vijeka. Aktivna komunikacija suca Lovrića s VAR sobom u kojoj su Fran Jović i Luka Pušić. I nema kaznenog udarca. Nema kaznenog udarca na kraju. Poništena prvotna odluka. Biće samo sudačko podbacivanje s obzirom da je lopta bila u igri. Naravno da je igra trajala u trenucima kad je sudac Lovrić označio 11 metara. Odnosno pokazao na 11 metara. Lopta je u rukama Ivana Banića. Mi gledamo još jednom ovu situaciju. Ali Baniću ostaje žuti karton. Zbog prigovora. Fučak se bori za loptu kraj dvojice. To su Mlakar i Krovinović. Uspio je predati dalje Braliću. Evo prilike za ubačaj Tomečaka. Niska lopta samo do Krovinovića. Out za Hajduk. Melnjak će vratiti loptu u igru. Štiglec je gurnuo naprijed. Ali već je tu Sahiti došao do lopte. Fosati vraća natrag na sigurno do Lučića. Alazijem pokreće novi napad Hajduka. Gdje se skroz spustio Marko Livaja po loptu skroz na vlastitu polovicu. Sahiti izdržao nalet nekoliko igrača u bijelome. Alazijem oštra okomita lopta. 20 minuta igre za nama, 0-0. Uz najveće uzbuđenje koje je bio taj dosuđeni pa poništeni kazneni udarac za Hajduk. Fučak vanjskom. Dobar ubačaj Kristijana Fučka. Lijepe fej primila je ta lopta. Ostao je ležati jedan igrač Gorice u 16-tercu Hajduka, dok Jasin Ben Rau vuče već na pa
napad Splićana i sada će se zaustaviti igra da se provjeri je li sve u redu sa Slavkom Ralićem. Ući će i liječnička ekipa sada Gorice. Nadamo se da nije riječ o nekoj ozbiljnijoj ozljedi. Gledamo još jednom ovaj lijepi efej. Travnjaku. Slavko Bralić stigao na posudbu iz Osijeka. Ući će i liječnička ekipa sada Gorice. Nadamo se da nije riječ o nekoj ozbiljnijoj ozljedi. Gledamo još jednom ovaj lijepi efej. Travnjaku. Slavko Bralić stigao na posudbu iz Osijeka. A zanimljivo, jedan je postigao protiv Livaja i Kalinić. Zabijali su za Hajduk.